Rasprava je uvaženi kolega Kažimir Varda u ime Kluba zastupnika Stranke rada i solidarnosti, Reformista i nezavisnih zastupnika i SNSH. Gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege. Podsjećam da sam na aktualnom satu postavio pitanje predsjedniku Vlade u vezi sa decentralizacijom socijalne skrbi. To je bila tema moga pitanja i mislim da sam zapravo to pitanje, ne znajući za terenska istraživanja koja su provedena vezano za udomiteljstvo osoba s invaliditetom, da je predsjednik Vlade u tom momentu meni odgovorio kako je bitno da se u procesu decentralizacije jačaju nadležnosti nižih lokalnih razina i područnih jedinica u socijalnoj djelatnosti i da je to jedan od ciljeva strategije. Ja vjerujem predsjedniku Vlade da će Vlada u tom smislu predložiti i izmjene zakona na način da socijalne usluge budu dostupne svim građanima koji su u potrebi i da budu na istoj razini, bez obzira gdje oni živjeli. To znači da bi trebalo povezati ne samo državnu razinu, nego i županijsku razinu, gradsku razinu i precizno definirati ovlasti, odgovornosti pa i osnivačka prava. Naime, terensko istraživanje koje je proveo tim zaposlenika Studijskog centra socijalnog rada, docent dr. znanosti Marko Buljevac, docentica dr. znanosti Marina Milić-Babić i profesor dr. Zdravka Leutar u suradnji sa pravobraniteljicom za osobe s invaliditetom gospođom Manko Slošnjak pokazala je sljedeće. Udomitelji dobiju do 2300 kuna, spreme novac u džep, a jadne ljude brutalno mrcvare, tuku ih, izgladnjuju i tjeraju na težak rad. To je terensko istraživanje pokazalo. Da ne uzlazim dalje u detalje, mislim da je potrebno čim prije prići upravo o ovoj decentralizaciji. Naravno ne tvrdim da su svi udomitelji, da svi udomitelji na takav način postupaju, jer u Hrvatskoj djeluje 1581 udomiteljska obitelj i bilo bi nepošteno reći da su sve takve. Autori studije upoznali su brojne obitelji u kojima osobe s invaliditetom doista žive kvalitetnim životom, te su u potpunosti uključene u život obitelji u koje su smještene, zadovoljavajući se hrane, pruža im se adekvatna zdravstvena skrb i poštuju se njihova ljudska prava. Ali su rezultati pokazali i poražavajuće rezultate da stotine osoba svakodnevno trpe verbalno i fizičko nasilje. Najčešće je riječ o osobama s mentalnim i intelektualnim teškoćama koje se ne mogu izboriti za svoja prava. Dakle, neki udomitelji su od toga napravili biznis bez imalo socijalnog osjećaja prema tim osobama. Zato predlažem da ovo istraživanje koje je proveo Studijski centar socijalnog rada Pravnog fakulteta postane dokument nadležnog ministarstva, odnosno ministrice Murganić, kao jedan od putokaza u radu i organizaciji centara za socijalnu skrb, ali posebno i službi za nadzor. Hvala lijepo.